Dobro došli natrag u drugi dio našeg e-tečaja o sportskom marketingu i medijskim strategijama. U ovoj sesiji istražit ćemo učinkovite tehnike za promicanje sportskih proizvoda, osiguravanje sponzorstava i razvoj strateških partnerstava. Istražimo kako ove strategije mogu podići vaš brend u dinamičnom svijetu sportskog marketinga. Otkrite učinkovite strategije za reklamiranje sportskih proizvoda, aktiviranje sponzorstava, angažiranje obožavatelja i iskorištavanje partnerstava s drugim brendovima. Promotivna natjecanja. Zainteresirajte svoju publiku uzbudljivim natjecanjima koja privlače pozornost na vašu tvrtku. Ove promocije izazivaju buku, povećavaju interakciju društvenih medija i privlače nove sljedbenike. Osiguravanje sponzorstava. Povećajte vidljivost robne marke kroz sponzorstva. Bilo na dresovima, na stadionima ili kroz sponzorstvo događaja, usklađivanje vašeg brenda sa sportom može stvoriti značajnu izloženost i vjerodostojnost. Razvijanje partnerstva s drugim brendovima. Stvorite strateške saveze sa sportskim timovima ili brendovima kako biste ojačali svoje marketinške napore. Zajedničke promocije i kobrendirane inicijative mogu privući nove kupce i povećati lojalnost brendu. Sportski marketing raste na uzbuđenju i strasti ljubitelja sporta, nudeći jedinstvene prilike za povezivanje s publikom kroz zanimljive kampanje i dojmljiva sponzorstva. Sada istražimo vitalnu ulogu medija u sportu, uključujući sportsko novinarstvo, odnose s javnošću, upravljanje društvenim medijima i učinkovite komunikacijske strategije. Sportsko novinarstvo. Sportski novinari djeluju na različitim medijskim platformama, isporučujući različite vrste priča. Straight lead game stories, strukturirano za pružanje ishoda igre, momčadskih rezultata i performansi izvanrednih igrača. Istaknute priče o igrama nudi jedinstvenu perspektivu događaja u igri. Profili. Fokusira se na pojedince unutar sportske arene, ističući njihove priče i utjecaj. Pregled sezone i zaključne priče. Postavlja očekivanja prije i poslije sezone, prikupljajući uvide trenera i igrača. Kolumne. Donosi novinarska mišljenja, nudi analize i komentare o aktualnim sportskim temama. Odnosi s javnošću. Upravlja imidžom i komunikacijom sportskih organizacija, osiguravajući pozitivnu percepciju javnosti i odnose s medijima. Upravljanje društvenim mrežama. Angažira obožavatelje putem platformi poput Facebooka, Twittera i Instagrama, potičući zajednicu i povećavajući prisutnost brenda. Učinkovita komunikacija u sportskim medijima potiče angažman i povezuje obožavatelje s uzbuđenjem i pričama o njihovim omiljenim sportovima. Istražite strategije za učinkovit sportski PR, promoviranje timova, igrača i organizacija putem medijskih kanala. Iskoristite društvene medije, iskoristite platforme kao što su Facebook, Twitter i Instagram kako biste povećali doseg publike i informirali javnost pravovremenim ažuriranjima. Povežite se s obožavateljima, uključite obožavatelje kroz društvene događaje, volonterske inicijative, interakcije na društvenim mrežama, susrete i pozdrave i druge aktivnosti za izgradnju zajednice kako biste potaknuli bazu odanih i angažiranih obožavatelja. Upravljanje kriznim situacijama. Brzo i pažljivo rješavajte krize kako biste povratili kontrolu nad imenom svog kluba ili tvrtke i zadržali pozitivnu sliku u javnosti. Odnosi s medijima. Uspostavite odnose s novinarima u raznim publikacijama i medijskim kućama kako biste omogućili pozitivno izvještavanje i učinkovito upravljali interakcijama s medijima. Imidž brenda. Izgradite i zaštitite javnu sliku svoje organizacije kroz dosljedno slanje poruka i stratešku komunikaciju. Mogućnosti sponzorstva. Prepoznajte i osigurajte partnerstva koja su u skladu s vrijednostima vašeg brenda i povećavaju vidljivost i vjerodostojnost. Odluke temeljene na podacima. Sastavite i analizirajte relevantne statistike kako biste podržali marketinške strategije i osigurali da sve inicijative budu podržane mjerljivim rezultatima. Učinkovit sportski PR uključuje proaktivan angažman s medijima, navijačima i dionicima, osiguravajući snažnu prisutnost i pozitivnu percepciju u natjecateljskom sportskom okruženju. Istražite ključnu ulogu društvenih medija u sportskom marketingu, promociji brenda i učinkovitim komunikacijskim strategijama unutar sportske industrije. Utjecaj društvenih medija u sportskom marketingu. Društveni mediji napravili su revoluciju u sportskom marketingu nudeći značajnu vidljivost. Robne marke i sportaši mogu doprijeti do globalne publike, povećavajući vidljivost i prepoznatljivost brenda.
Moć uvjeravanja, platforme društvenih medija utječu na neposrednu publiku i privlače nove obožavatelje i sudionike kroz zanimljiv sadržaj. Viralnost, dobro osmišljeni strateški sadržaj može postići status viralnog, brzo se šireći po cijelom svijetu i povećavajući doseg brenda. Trenutačan učinak, ažuriranja i interakcije u stvarnom vremenu drže obožavatelje uključenima i trenutno ih informiraju. Lideri mišljenja, sportaši i influenceri služe kao lideri mišljenja, podržavaju brendove i utječu na ponašanje potrošača. Web pozicioniranje, aktivna prisutnost na društvenim medijima poboljšava web pozicioniranje, povezujući robne marke s klijentima i poboljšavajući online vidljivost. Društveni mediji nadopunjuju tradicionalne sportske marketinške strategije, nudeći dinamične prilike za angažman i šireći utjecaj brenda na globalnoj razini. Sportska sponzorstva pojavljuju se na različitim razinama, utječući na medijsku pokrivenost i financijska ulaganja. Evo 4 glavne vrste. Pojedinci, sportaši podržavaju proizvode ili nose markiranu opremu tijekom natjecanja. Zauzvrat, brendovi često pokrivaju troškove vezane uz treninge, natjecanja i putovanja. Ova vrsta sponzorstva iskorištava osobni brend i izvedbu sportaša za promicanje proizvoda ili usluga. Timovi, sponzorstvo uključuje postavljanje logotipa na timske uniforme, opremu i transparente na mjestima igranja. Sponzori podržavaju timove financiranjem operativnih troškova kao što su naknade za natjecanja i putni troškovi. Ovaj oblik sponzorstva povećava vidljivost brenda kroz povezanost s timskim postignućima i bazom obožavatelja. Sport, organizacije preimenuju natjecanja, turnire ili lige po sponzorima, integrirajući nazive robnih marki u službeni naslov, NPR Kup Coca-Cola. Sponzori također mogu ulagati u razvoj lokalnih programa, poboljšanje sportskih objekata ili podržavanje inicijativa zajednice. Ova vrsta sponzorstva povećava prepoznatljivost brenda na širokoj razini, povezujući sponzora s prestižem sporta i angažmanom navijača. Događaji, brendovi sponzoriraju određene sportske događaje, osiguravajući financijsku potporu za pokrivanje troškova organiziranja i nudeći besplatne proizvode ili usluge sudionicima. Organizatori događaja dopuštaju sponzorima da uočljivo istaknu svoje logotipe na materijalima događaja, robi i digitalnim platformama. Ova vrsta sponzorstva povećava vidljivost brenda tijekom događaja i u medijskoj pokrivenosti nakon događaja, dopirući do ciljane publike sportskih entuzijasta i sudionika. Svaka vrsta sponzorstva nudi jedinstvene pogodnosti i prilike za brendove da se povežu s publikom kroz sport, usklađujući se sa strateškim marketinškim ciljevima i povećavajući vrijednost brenda kroz povezanost sa sportskom izvrsnošću i angažmanom zajednice. Istražite strategije za učinkovito pregovaranje i upravljanje ugovorima o sportskim sponzorstvima. Pregovarajte i uspostavite ugovor o sponzorstvu. Prilikom sklapanja ugovora o sponzorstvu, razmotrite ove ključne aspekte. Davanje prava sponzorima, ponudite fizičku imovinu kao što su prostori za događaje, intelektualno vlasništvo kao što su logotipi ili mogućnosti za promotivna partnerstva. Provjerite možete li zakonski osigurati ova prava, osobito ako su prostori iznajmljeni ili imate prethodne obveze. Uravnotežite ekskluzivnost, pažljivo se pozabavite zahtjevima sponzora za ekskluzivnošću. Procijenite kako klauzule o ekskluzivnosti mogu utjecati na sadašnje i buduće sporazume, osiguravajući da ne ograničavaju previše buduća partnerstva. Financijska razmatranja, definirajte jasne uvjete plaćanja i istražite opcije za avansna plaćanja ili jamstva za ublažavanje financijskih rizika. Kontrola nad promidžbenim aktivnostima, održavajte nadzor nad promocijama sponzora. Zahtijevati odobrenje promotivnih planova, postavljati minimalne pragove potrošnje, utjecati na specifične promotivne taktike i kontrolirati udruživanje sponzora s trećim stranama. Mjerila učinka, definirajte mjerljive ciljeve sponzorstva i uspostavite kriterije za procjenu učinka sponzora i povrata ulaganja. Ugovorne obveze, osigurajte da su svi uvjeti i obveze jasno definirani i dogovoreni kako bi se spriječili nesporazumi tijekom razdoblja sponzoriranja. Obnova i raskid, uključite odredbe za mogućnosti obnove i uvjete raskida za učinkovito upravljanje sponzorskim odnosima tijekom vremena. Pregovaranje o ugovorima o sponzorstvu zahtijeva pažljivo razmatranje ovih čimbenika kako bi se osigurala uzajamna korist i uspješno partnerstvo u sportskom marketingu. Istražimo bitna razmatranja pri stjecanju i upravljanju sportskim sponzorstvima. Definiranje opsega i trajanja,
trajanje i geografski opseg sponzorskog ugovora značajno utječu na njegovu učinkovitost. Razmotrite duljinu obveze, mogućnosti prekida i odgovore na zahtjeve sponzora za pregovore. Osiguravanje zakonske usklađenosti. Svi ugovori o sponzorstvu moraju biti u skladu s međunarodnim i nacionalnim zakonima, propisima i kodeksima ponašanja relevantnih sportskih tijela. Osigurajte stalnu usklađenost sa svim zakonskim promjenama i zahtjevima sponzora od datuma početka ugovora. Priprema za rješavanje sporova. Unatoč pažljivom sastavljanju, može doći do sporova. Uključite jasne odredbe za rješavanje sporova posredovanjem, arbitražom ili sudskim postupkom. Navedite nadležnost za pravna pitanja kako biste olakšali učinkovito rješavanje sporova. Upravljanje ovim aspektima osigurava održiva i zakonski usklađena sportska sponzorstva, poticanje uspješnih partnerstava i ublažavanje potencijalnih rizika. Primijenimo ovo znanje izradom prilagođene vježbe za planiranje našeg događaja. Vježba 2. Kreirajte svoj događaj, kako biste ga objavili. Zamislite da organizirate lokalni događaj, poput radionice ili seminara. Vaš je zadatak izraditi plan za učinkovito oglašavanje ovog događaja. Razmotrite sljedeće elemente. Ciljana publika. Tko su ljudi za koje želite da prisustvuju vašem događaju? Definirajte njihovu demografiju i interese. Kanali promidžbe. Odaberite najmanje 3 različita kanala za promociju vašeg događaja, društveni mediji, lokalne novine, bilteni putem e-pošte, oglasne ploče zajednice. Poruka i sadržaj. Koje ključne poruke želite prenijeti o svom događaju? Kako ćete prenijeti njegovu jedinstvenu vrijednost potencijalnim sudionicima? Partnerstva i suradnje. Postoje li lokalne tvrtke, utjecajne osobe ili organizacije s kojima biste mogli surađivati kako biste povećali doseg vašeg događaja? Proračuni i resursi. Navedite osnovni proračun za svoje promidžbene napore. Uzmite u obzir i novčane troškove, preplaćeni oglasi, i nenovčane resurse, vrijeme provedeno na društvenim medijima. Aktivnost. Razvijte kratki promidžbeni plan za svoj događaj, navodeći koje biste kanale koristili, kakav biste sadržaj stvorili i kako biste mjerili uspjeh svojih napora. Zaključci. Dok završavamo modul 3 FAMS tečaja o marketingu, očito je da je ovladavanje sportskim marketingom i PR-om ključno za uspjeh sportskih organizacija. Ovaj modul pokriva ključna područja kao što su identitet brenda, profiliranje publike i učinkovita upotreba digitalnih i tradicionalnih medija za jačanje angažmana i lojalnosti. Sada ste obučeni za snalaženje u složenosti sportskog marketinga, stvaranje značajnih veza sa svojom publikom i pomicanje strateških ciljeva vaše organizacije.